nalaze se mostarski, naši šehitluci. U 3 grupe, kao u 3 bataljona, jedan do drugog, u mrtvom stroju leže mostarske gazije. Sanjaju san o Bosni. Sve Ljiljan do Ljiljana. Pred njima, kako to i priliči, njihovi komandanti. Arif, Mito, Mirza, Mirale, Musa. 289 priča o slobodi, pravdi, zaboravu, nedosanjanoj prvoj ljubavi, ostavljenoj tek rođenoj djeci koju neće nikada pomilovati. Neće im nikad tepati i pisati prvu domaću zadaću, liječiti prve rane na koljenima dobivene u igri, gledati kako rastu. 289 uplakanih majki čiju bol osjeća samo njihova utroba, a suze niko ne vidi, jer je ovdje sramota plakati.